Vijest subotnjeg dana je da je naš premijer smijenio ministra obrane Banožića nakon tragedije koja se dogodila u rano jutro. Premijer je ponudio pomoć obitelji poginuloga, kaže mi ćemo sudjelovati koliko se bude moglo, pošteno s njegove strane. Bilo bi strašno da je odbio smijeniti ministra. Naime, ministar je iz Vinkovaca i odlučio je ići u lov. Bila je magla, zašto je išao u lov nemam pojma, jer po magli ne čini mi se da je lov uspješan, ali dobro. Nekakav je kamion bio kojeg je on odlučio obići, zaletio se u kombi jadnika od 40 godina, građevinskog radnika koji ima 2 maloljetne djece, koji je bio vjerojatno hranitelj obitelji i išao u subotu ujutro na građevinu da bi dakle prehranio svoju obitelj. Ministar Banožić, sada već više bivši, je stradao također, ali ne toliko da mu je život u opasnosti. Sad, dame i gospodo, svakom se može dogoditi. Dakle, nije on uzeo pištolj ili nož sa namjerom da nekom nanese zlo, ali on je bio ministar. A ministar mora biti čovjek koji je oprezan, koji ne smije imati grijehe, jer se javnost razljupala zato što je nevin, jadan čovjek, radnik koji je šljakao, možda i na crno, znate kako je to kod nas, da prehrani obitelj i gledi što se dogodilo. Gospodin Banožić je imao već svojih eskapada, naime on je sam sebi dodijelio stan državni u Zagrebu, dakle dok je na funkcijama, bio je na nekoliko funkcija, ima stan i tako dalje. Dakle, to je notorni sukob interesa. Netko drugi će tebi dodijeliti stan, a ti ćeš se s tim stanom složiti, jer u krajnjoj liniji političari imaju neviđene privilegije. Stan, za hrvatske prilike dobre plaće, ako sjede u Saboru imaju jeftini restoran i tako dalje. Molim vas lijepo, prestanite se bahatiti. Nisam čuo da je jedan političar ostao bez posla pa završio na burzi rada. Ne znam da njihove ženetne, fufetine, djeca i tako dalje su po Irskama ili po burzama rada. Da se razumijemo, ta eskapada oko Banožićevog stana je napravljena jer je HDZ-ac. Ali ja ću vam reći jednako tako, sjetite se Peđe Grbina, ima nekoliko funkcija je imao, jel? I imao je stan u Zagrebu i nije se nikad našao za shodno odjaviti iz svoje rodne Pule, jel? Da bi dobivao tisuće i tisuće eura nadoknade kroz godine za odvojen život, jer su ga odvojili od mame koja mu ne kuha ma nešto. Ista priča sa Baukom. Jel? On je nikad se nije odjavio iz Brača, a da je bio cijelo vrijeme u Zagrebu, živio u državnom stanu, imao privilegije kakve nitko drugi nema. Frka Petešić, što je pak onaj HDZ-ac, jel? Roknuo je potres u Zagrebu i njemu su prvom obnovili kuću. Dakle, zgradu u centru centara grada Zagreba, jer se njemu sviđa živjeti u centru centara grada Zagreba i 5 minuta se šetati do radnog mjesta u Vladi Republike Hrvatske. I onda je on dobio taj privilegij. Svi drugi ga nisu dobili jer se ovu državu ne tiču ljudi. Njih se tiču kojekakvi političari koji moraju imati silne privilegije iz dana u dan. Još ću jednom ponoviti. Banožić je trebao paziti što radi, iako događa se. U krajnjoj liniji, oni koji danas spominju taj slučaj, neka se sjete da smo imali do predsjednika vlade, gospodina koji je u Mađarskoj vozeći po magli udario u tuđi auto, ubio 2 ljudi i dalje bio do predsjednik vlade sve do trenutka dok nije pravomoćno osuđen, pa je morao ići u zatvor i tek onda je podnio ostavku. Banožić je bio dosta hladnokrvan u nekim situacijama i sukobima sa sadašnjim predsjednikom države i bivšim premijerom. On je na različite načine tumačio svoju funkciju, upravljanje vojskom i tako dalje. Bilo je velikih sukoba
u kojima na kraju balade nitko nije izašao kao pobjednik, a poražena je bila Republika Hrvatska i građani Republike Hrvatske koji su jednoga i drugoga plaćali. Ovoga koji na Pantovčaku se šeće, nema ni dana radnog staža, ili ovoga koji je neopreznom vožnjom ni krivog ni dužnog usmrtio jednog časnog, vjerujem poštenog, kažu simpatičnog čovjeka koji se volio družiti i tako dalje. Dakle, dosta bahatosti, kojekakve politike, dosta kriminala, dosta umreženosti sa kojekakvim poduzetnicima koji posluju sa državom, dosta dijeljenja naših para. Jer i evropski fondovi su naše pare. Mi uplaćujemo u evropske fondove i nama nije do toga da svaki dan neko krade. 10-15 ministara od kojih su neki završili u reštu, kaže profesori na fakultetima, non stop se krade, uzima, otima od hrvatskog naroda, a hrvatski narod masovno odlazi u inozemstvo, hrvatski narod, mnogi gladuju, hrvatski narod je nezaposlen, jadan, bijedan. I sam sam nezaposlen punih 16 godina, iza nove godine počet će 17. A iskoristit ću priliku da vam kažem da pročitate 4. dio mog romana koji će biti objavljen na Patreonu, nedjelja navečer, čekajte taj trenutak. Gledajte emisiju Stoičizam na Muchacho channelu. Gledajte YouTube kanal koji zaista ide nekakvom svojom logikom, više se uopće ne moram truditi. Gledajte stranice, gledajte sve što radim. Ja to ne radim zato što sam objestan, nego zato da bih imao prostor koji mi je otet prije 16 godina, kada sam radio najgledaniju emisiju u povijesti Hrvatske i nitko nije nadmašio moje rezultate gledanosti, a ja sam završio na cesti jer su drugi ubreženi, jer su drugi lošiji od mene, ali su ljubomorni i dobro organizirani, pa su meni podmetali noge. Oni su bili ti koji su morali biti svugdje, oni su bili ti koji su morali dobiti svaki privilegij koji postoje na svijetu, a meni su eto namijenili ulogu jadnika koji ne postoji, ali kažem, zahvaljujući internetu, zahvaljujući kanalima, zahvaljujući ljudima kojima je stalo do onoga što ja objavljujem, ja sam opstao i pokazao i dokazao koliko vrijedim, zato vas još jednom pozivam. Neki se iznenade, prvi put kažu, naletili su na YouTube kanal. Neki ni ne znaju da na Patreonu ide moj roman i tako dalje. Dajte, malo se skoncentrirajte, time ćete prije svega pomoći meni, a ja sam siguran da ćete pomoći i sebi, jer ja ne lažem, ja govorim istinu, ja sam hrabar, mene ne hrani nikakva klijentelistička mreža, prema tome mogu što hoću i dok ima vas, ja sam slobodan čovjek, jer ako nema vas, oni će me pojesti za doručak i ispljunuti kost kao da su pojeli krilce od piletine, i još se slatko smijati, jer oni tako rade. Oni su bezdušni, beskrupulozni pljačkaši u hrvatskoj septičkoj jami zla.